Moje ime je Matija Koljevac, predsjednik sam Kino kluba Sisak. Ove godine su organizator 55. revije Hrvatskog filmskog stvaralaštva u Sisku. Prošle godine sam bio u Makarskoj, malo mogu reći u izvidnici i kao gost, da vidim šta je to dobro, odnosno loše bilo. I sve loše ćemo zaboraviti, ove godine ćemo to pokušati popraviti u Sisku, a dobro smo naravno prenijeli iz Makarske s mora malo u kontinent, ali vidimo da nam je tu Kupa i Sava na jednoj dosta velikoj razini, tako da ćemo se i u Sisku moći kupati. Znači, evo, bliži nam se početak 55. revije Hrvatskog filmskog stvaralaštva djece. Ovo je zapravo najdugovječnija revija koja zapravo veliča stvaralaštvo djece i ukazuje nam na one autore koji kreću i svoje prve korake filmske rade upravo ovdje. Dakle, ja sam Ana Đordić, profesorica sam hrvatskog jezika i filozofije. Radim u 13. gimnaziji i vanjska sam suradnica Hrvatskog filmskog saveza na obrazovnim i na revijskim programima. I ove godine zapravo drugi put vodim radionicu žiriranja za mali žiri na dječjoj reviji. Radionica je prvi put uvedena prošle godine, a zapravo mi je ovo treća godina na reviji. Radionica izgleda tako da s članovima malog žirija gledamo filmove, analiziramo ih, interpretiramo. I u principu oni uče, dakle, što trebaju gledati u filmu, da ne bi trebali suditi o filmu temeljem prvog dojma, i to je otprilike to. Nadam se da će i ove godine na reviji isto biti super kao i prošle. I sada su joj već radionice za dječji žiri. Imaju predavanja, gledaju filmove, analiziraju filmove, uče se analizirati filmove kako bi mogli ocijeniti filmove svojih vršnjaka. Ja sam Katja Gučanac i prvi puta sudjelujem na dječjoj reviji. Ja sam u malom žiriju i gledamo filmove i analiziramo ih. Spremni smo za ocjenjivanje filmova i ove tete koje s nama rade su dobre i lijepo su nas naučili. Ove godine Sisak nam je domaćin, Kinoklub Sisak prvenstveno. I ugostili su nakon 54 godine, nakon 54 izdanja revije, 187 djece i njihovih mentora u 4 dana upravo u Sisku. Imat ćemo prilike pogledati najbolje od Hrvatskog filmskog stvaralaštva djece, od osnovnoškolaca, što iz škola, što iz klubova koji se veoma aktivno bave i rade sa djecom tokom cijele godine. Moje ime je Karlo Borić, ove godine vodim Infopult i Ured za goste. Zadatak koji nam je sutra dodijeljen, pošto je prvi dan, je dočekati goste, dodijeliti im prigodne poklone. Također imam par volontera, pa treba njih i koordinirati. Događanja i djelatnosti oko 55. revije Hrvatskog filmskog stvaralaštva djece u Sisku. I jako mi je drago da je upravo osnovna škola Katarine Mečenčana ta u kojoj su ovi prekrasni radovi nastali. I zaista možemo reći da ćemo ove godine u Sisku imati krem de la krem. S obzirom da je 292 filma bilo prijavljeno za reviju i da smo ove godine zaista oborili sve moguće rekorde po broju prijava, 77 sretnih autora je uspjelo ući u konkurenciju.